Moja sljedeća gošća je povjesničarka i teologinja Ana Marija Grünfelder. Razgovarat ćemo o situaciji u kojoj se trenutno nalazi Katolička crkva, o tome kako se nosi sa izazovima koji nju pogađaju, ali kako se postavlja prema izazovima hrvatskog društva, ali općenito izazovima koji danas pogađaju čovječanstvo. Gospođo Grünfelder, dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan vama svim slušateljima i ugodan blagdan onima koji slave. Vidim da je grad poluprasan, pa prema tome vjerojatno slave blagdan u velike velikom mjeri. Gospođo Grünfelder, kako ocjenjujete danas položaj koji zauzima Katolička crkva u kontekstu onoga što govori Papa Franjo, ali u kontekstu poteza koju u ovom našem hrvatskom društvu vuče biskupska konferencija? No ja, on se sad suočava opet sa velikim izazovima rata i mira, tako da je rat svugdje dobio zamah i jednostavno eksplodira, bi se mogla reći. I onda sa migrantskom krizom, mi to najviše primjećujemo, jer se svi migranti koji se ovdje iskrcaju i dalje slivaju prema sjeveru. Ovdje najviše Njemačka na udaru, ali i sve okolne države. I onda izazivaju raspoloženja koja nisu ni malo ugodna niti nama domaćima, a njima migrantima pogotovo ne. Samo da spomenem ovu, iskrsla je jedna nova stara riječ, remigracije, to znači, to je eufemizam čisti, znači protjerivanje. Papa može toliko i toliko puta apelirati na skrb za migrante, na razumijevanje za migrante. Međutim, ja ga često isto mislim da on zapravo ne sagledava problem cijelu dimenziju toga, jer se domaći ljudi boje da će to njima ići na uštep. Države nisu neiscrpne u svojim resursima. Kako bi se onda crkva trebala tako postaviti? Tako je. I tako će se, negdje se moraju slušavati resurse i štediti resurse i to će osjetiti i onako slabije, najviše. I s te strane može se reći da je se raspoloženje prema migrantima svugdje radikalno preokrenulo. Za to ne trebate čak ni nastanak desničarskih stranki. To se u stanovništvu rađa i razvije. I papa kako apelira, imam osjećaj da on ne može sagledavati. Dobro, on ne može reći potjerujte ih. On mora reći kršćanska ljubav, primite ih kao strance koji morate ugošivati kao da je to sam Bog. Ali realne mogućnosti, na to treba također misliti, na to moraju političari misliti, ta dva stava nikako da se mogu pomiriti sada. Isto tako i imam, recimo, vrlo problematičan odnos prema Ukrajini, prema ukrajinskim mirovnim ugovorima koji se zapravo ne ostvaruju. On im je ozbiljno preporučio da istaknu bijelu zastavu i da pristaju na... To je bio shitstorm u cijeloj Europi nakon što je tako reći i njegove savjetnici su morali opet to malo smiriti i utješiti i tumačiti kako je to stvarno mislio. Ali to su problematične stvari za koje ovaj papa u svojom bezgraničnom angažmanu sa siromašne često ne misli. I oni koji misle su ispadnu onda uskogrudnima i nemilosrdnima koji se jednostavno iz zabrinutosti prema vlastitoj budućnosti također nije grijeh. Ako pođemo dakle od toga da ne smije se zatvarati oči pred strahom za svoju sudbinu koju mogu dakle imati ljudi zbog migrantskog vala,
kako bi se onda crkva po vama trebala postaviti, odnosno što je to što nedostaje vezano za migrantsku krizu, a što bi se trebalo nadograditi na ovu jednu opću, kako ste rekli, poruku papinu? Svima je kao najjeftiniji šlagvort integraciju, integrirati ih. Ali integracija je dvosmjerna ulica, to nije dužnost u prvom redu države, to je dužnost onih koji dolaze. I tu primjećujemo od 2015. već nadalje, kad su oni ozbiljno razmišljali i upozoravali na to, mi si uvozimo potencijalne teroriste. Nažalost se to obistinilo. Sad, toliko tih napada radikalnih islamista, spavača koje se sada bude, to je vrlo ozbiljan problem i ja zapravo u našim zemljama, ja to mogu reći i sa Austrije, i sa Njemačku, i sa Švicarska, isto tako već razmišljao o tome, zapravo ne znaju više na koji način okrenuti, jer treba država još više uložiti, iako već maksimalno učini i za školovanje, za zdravstvenu brigu, za financijsku pomoć, moću uspostaviti novu egzistenciju. Ali s njihove strane to mora nešto doći i tu su, ne mogu drugče reći, nego radikalni imami koji igraju jednu vrlo, vrlo nepovoljnu ulogu, koji huškaju, radikaliziraju, pogotovo mlađi muškarci su najviše isloženi tim utjecajima i vjerojatno najmanje skloni zbilja se integrirati. Kod žene je to drugče, kako odraste u patrijarhalnim odnosima, onda su dosta dugo zaštićeni od tih vanjskih utjecaja. Ali kad izađu u svijet, onda postaju lakim plijenom takvih stojanja. Tako da je problem je zaista jako velik sada i Papa i Sveta Stolica bi se morala okrenuti prema strategiji koji uvažava gledanja i osjećaja jedne strane i dogmatiku kršćanstva s druge strane. To na neki način na pola puta se nađe. Kad smo već kod izazova, Hrvatska ima svojih domaćih izazova poprilično u društvu. Kako gledate na posljednje poteze službene crkve prema otvorenim pitanjima u Hrvatskoj? Imali smo i nekoliko primjera i reakciju Katoličke crkve na želju Filozofskog fakulteta za uvođenjem rodnih studija, pa onda možemo krenuti i dalje. Pa Hrvatska ima, recimo, to sam skužila jučer kad sam razgovarala sa svojim unukom Davidom. Pitam ga što oni zapravo uče u vjeronauku, je li im vjeronauka zanimljiv? Kaže, sjajne oči, kaže, je uče o križarskim ratovima, o inkviziciji, o misionarima, o sijaset stvari koji silno zanima i svi su jako skloni držati referate. Dakle, vjeronauk izgleda, ovisno o učiteljima, da im prenese zaista jako pozitivne vrijednosti. Međutim, onda kad napušta školu, obavezno školovanje, kako će to teći dalje? Da li će roditelji uspjeti nadograditi to? Sumnjam, ja je kod vas sekularizacija zahvatila duboko već. Ja vidim to nedjeljom, dobro, ljudi idu u relativno velikom broju u crkvu, ali to su onda posebne prilike. Evo, danas će vjerojatno biti pune crkve. To su. Onda crkva nastoje time doskočiti masovnim takvim organiziranjima mladih, susreta mladih, olimpije, Biblije i tako dalje. To je sve lijepo, to sve mlade jako angažira, ali to, koliko to duboko zahvata, to o tom potom, recimo. I ovo ča,
masovnosti, tome je podlegla i to ove godine je bilo naročito puno, ali evo, nedostaje tu duboko nešto i neko onda kasnije ustrajna angažiranost. To je sekularizacija je kod vas, osim na tim masovnim manifestacijama i velikim blagdanima, jako vidljiva. Ja mislim da su svjesni na Kaptolu te pojave, to je posebice u gradovima jako, i neke regije su više izložene, opet sjeverne regije su tu u tom pogledu daleko naprednije nego recimo jug, onda se moraju zamisliti, i to sumnjam da će oni to ozbiljno raditi, jer ja vidim da nema kontakata između svećenstva i vjernika, između Kaptola vrha i vjernika na bazi. Recimo, nadbiskup koji se recimo nije udostojio uputiti poziv svim vjernicima kad je on preuzeo službu, da se upoznaje sa svim župama. To je vrh gore i baza dole, između njih je praznina. Dakle, to će biti, kad će se to osjećati. I onda imamo takve spektakularne slučajeve da ljudi izlaze na ulice, na trgove, moliti se za neke nakane koje su zaista bizarne. Pa bih rekla, ako se već mislite javno molite, onda molite se nešto konkretno sa društvo, sa njihove probleme, a ne za to da se neko ne nosi minicu. To je upravo smiješno. Crkva se u to uopće nije, o tome nije očitovala, što mi je čudno. Kako uopće tumačite, meni kao promatraču djeluje kao da se službena hijerarhija crkve nastoji praviti da ta inicijativa molitelja po trgovima za muški autoritet uopće ne postoji? Tako. Ja ne znam, i onda vjeruju Majku Božje da će ona povratiti te muški autoritet ili tako nešto. Već je to smiješno, zašto uopće muški mentalitet? Recimo, to je znak meni da je to doista nedorasla, neobrazovana vjera, neosvještena. I da je to čudno je samo da je u takvom velikom boju i starih i mlađih muškaraca. To ne možete im zabraniti i te performanse koje se tu tamo izvode. Malo mi je to čudno, jer oni nemaju ništa, nikakvih planova da im treba nešto zabraniti, oni samo mole. Ali recimo, trgovi su od uvijek bili gledališta takvih manifestacija od srednjeg vijeka, pa nek budu i oni, zabraniti im ne možete dok ne budu agresivni. Naravno, ali činili oni u konačnici nešto dobro za crkvu, za vjernike, i kako mislite da bi se biskupi eventualno trebali prema tome postaviti? Ja bih, recimo, kao biskup ili kao teolozi, da ih upute u nešto korisno, da se angažiraju i socijalno, da svoju katoličku svijest izražavaju više ne manifestacijama nego socijalnim djelima. To bi bilo, recimo, nešto konkretno. Nek se brine oni, imate i vi migrante, beskućnik, ima mogućnosti da se tu, ima dosta siromašnih u našim prigradskim župama, osamljenih starih ljudi, zašto se tu ne angažiraju? To bi bilo, recimo, realno kršćanstvo. Puno, puno možda konkretnije onda i pokazano. Tako. A kako ste doživjeli ovu priču o rodnim studijima, odnosno o potrebi Hrvatske biskupske konferencije da izrazi nešto što su mnogi prepoznali kao pritisak na državu da spriječi formiranje rodnih studija na Filozofskom fakultetu, koji su prije toga dobili sve potrebne znanstvene potvrde? Yeah.
imaju svoj teološki fakultet i tamo je ovaj kurikulum dosta teško, usko ograničeno. Tamo onda mogu biti sigurno da se neće niko kretati na rubovima i ne daj Bože preći u neki neprijateljski tabor. To je sve regulirano. Sad, ako se pojave neka nova, onda najprije, to je refleksno da se odbije. Ja sam počitala puno tih sada izjava iz crkvenih krugova, čak i nadbiskup se povodom ovog blatana smatrao poslanim očitovati se o tome. Ništa novo, to je čita, to je preuzeo iz svih onih dosadašnjih. I to je recimo isto jedan takav fenomen, jedan preuzima od drugoga, nekritički prepisuju se stavovi, pa je krenu od gore prema nekoliko stepenica dole. Ništa konkretno, ništa kreativno. Ako je neko kreativno, onda se mora već opravdavati i obrazložiti. To je takav nepovjerenje prema tim, iako bi trebalo biti važiti duh vije gdje on hoće. To je kršćanski duh i svačanje Svetoga Duha da se ne da ograničiti nekim strukturama gdje će on djelovati. Ali nekreativnost je velika boljka ovoga i najvjerojatno istaknutija osobina sadašnjega kaptola, recimo. Imam osjećaj da na neki način crkva je u mnogo toga fokusirana na žene, na položaj žena, da bi se u konačnici moglo dogoditi da otjera potpuno žene od sebe. I nadbiskup Kutleša je govorio o tome da se forsira potreba žena za samoostvarivanjem, a da se iza toga krije nešto drugo. Vezano za rodne studije su iz biskupske konferencije opet na neki način na kraju imali potrebu da oni raspravljaju o ženskim pravima. Molitelji na trgovima opet se dotiču žena i položaja žena. Da, položaj žena. Kad sam ja počela ovdje raditi na tom, onda su svi sasjerali od toga i dosta je bilo neugodno njih uvjeriti da je to pitanje budućnosti. Onda niko nije htio ni čuti o tom. I položaj žena. To je bilo krajem 70. početkom 80. godina. To je bilo strahovitan strah i otpor protiv tog pitanja. Evo i onda se nekako to vjerojatno taj otpor prevladao i onda krenuo je druga krajnost. Jasno, pa možda ti klečavci imaju svoj model kako bi trebala funkcionirati društvo i obitelj i to je upravo taj model koji je njima zapravo najsimpatičniji i najprirodniji. I tako da je ženske poslove s jedne strane točno određeno, muške poslove s druge strane isto točno određeno, između njih je ništa. Dakle, dvije krajnosti i upravo je to profesor Dugalić napisao u svojoj knjizi Dah i ranjenost. To je bilo 2023. Neki bi to trebalo biti ajde raspravo sa strujenima koji su odredili feminizam, koji su utjecali na to. I glavnu boljitku vidi i u tome što su recimo duge feministkinje posle Drugog svjetskog rata počele se ubaciti u taj prazni prostor. Dakle, za žene vredi samo kuća, a za muškarce vanjski svijet. I sad Simone de Beauvoir traži odjednom da žene izađe van u taj izgled tog svijeta. I na onoj konferenciji za medije gospođu Simone de Beauvoir spomenuo kao
problem. Otprilike bih tako rekao. Brinili bi vas da bi takav konzervativni stav mogao prevladati? Prevladava u kršćane i u kršćanke i tekako žilavo. To primjećujem ja, recimo, kad diskutiram u svojim prijateljskim krugovima. Oni to smatraju normalno, jer je to stoljećima bilo tako. Žene imaju svoje, muškaci imaju svoje. Između toga, tu i tamo se nešto poklapa, to je u redu, ali ne toliko da žena zanemaruje svoje. I to im je bilo, najviše su na jednom svećeničkom tjednu sam to doživjela. Jedan stari svećenik se rekao, pa on vidi potrebu da žene nekad izađe van iz kuće. Ali, hoće li onda zanemarivati, hoće li djeca biti bosa i gola, hoće li supu krenuti u stramputicama. To sve treba imati na umu i paziti i da ne izlazi previše. Tako. Bolje ostati u svojim granicama. Rekli ste mi malo prije kad smo se pripremali za razgovor da primjećujete taj neokonzervativizam svuda oko nas. Kako biste ga definirali? To se sad zapravo, to je vjerojatno i motivirano time što je ženama jako teško doći do poslova izvan kuće. Onda im se čini normalnom ako je već na male plaće i na teške poslovne uvjete, onda bolje da ostaju kod kuće i to se manifestira. Mislim, ekonomska situacija i socijalna situacija u društvu je tu veliki promotor tog zaokreta žena na svoje tradicionalne uloge. I to je od promjene društvenih odnosa već tako. Da su žene bile prve koje su dobile otkaz i onda im je bilo najnormalnije se vratiti na svoje prirodno mjesto i ne težiti dalje. I kažem, naprednije mlade žene koje to taj uzor neće slijediti, one traže svoje mjesto negdje drugdje. I to je tragično za vaše društvo zapravo. Kako, što mislite zapravo, kako izgleda to širenje neokonzervativizma u društvu? Koliko je dodatan poticaj tome da progresivni mladi ljudi naprosto procjene da im je možda jednostavnije okrenuti leđa tom društvu? Kako funkcionira? Ja mislim, to jednostavno ih je nužda prisiljava na ta svoje uloge, pomišljaju sada i da nađe svoje mjesto gdje ga mogu dobiti, a to je najsigurnije u obiteljima. Tako da obitelji zbog toga trpi ekonomski, to im se čini, a žena pogotovo, da onda u starije dane će ona to osjetiti itekako. Recimo, kad je uvedeno u gradu Zagreba ova roditeljska plaća, koji je išla na to? To su bile žene u zanimanjima koje imaju i onako relativno teške uvjete uz relativno male plaće. I onda kad je to trebalo ukinuti, onda je bila vatra na krovu. Ali niko od tih žena nije mislila na to da će im se to kada reflektirati, ako ne prije, na kasnije, na stare dane, na mirovine. Mirovine su i onake niske. To je programirano već siromaštvo u obitelji kao takve. I obitelji, siromaštvo u starosti pogotovo. Kako očekujete da bi se, odnosno što bi se moglo sada onda događati u društvu? Može li se ono još jače rascijepiti s jedne strane među onima koji smatraju da trebaju jačati i zapravo širiti prostor ljudskih prava u svakom pogledu i s druge strane sa ovim neokonzervativnim tendencijama?
Ali oni koji smatraju da treba širiti taj postel prava, oni su u akademskim krugovima. Oni su donekle izvan stvarnosti. Ja su to nisu one najsiromašnije, da kažemo. I sa njih se relativno malo čuje, tu treba i čitati, tu treba i širiti te ideje, najviše kroz čitanje, to sve je slabo razvijeno u tim društvima, u tim segmentima društva koji onako teško žive. To je ova niša, recimo srednja klasa. Ako se kaže srednja klasa, gotovo i onako više nema, ali ova niša, recimo uvjetna srednja klasa sa polukvalificiranim i nekvalificiranim radnicama i radnicima. Htio sam vas na kraju zamoliti još samo jednu stvar da prokomentirate, a to je tema kojom su se bavili i mediji i crkva zadnjih tjedana, a to je bilo pitanje otvaranja olimpijskih igara, umjetnički performans koji je uključivao situaciju koja je podsjećala na onu sliku posljednja večera. Kako doživljavate i sam performans, a i nakon toga reakciju službenih katoličkih krugova? Aha. Kad sam ja to vidjela na ceremoniju otvaranju, moram priznati da mi nije prvo Leonardo da Vinci, iako je ta slika u pozadini. Nego takvih performances ima i u antičkim društvima. I na to sam mislila, Bakus i kraljicu, kvije kraljicu. Tako, ja ne znam da je ovaj pomalo isforsirana i ishitrena reakcija iz katoličkih krugova nije sigurno bila tako dominantna da su morali tako dignuti fokus zbog toga, ali to je, čini mi se, vrlo opasna pojava. Svugdje vidjeti ugroza kršćanskih osjećaja, što je uopće meni čudno što su kršćanski osjećaji. Nisam to tako doživjela da je to jedan kršćanski osjećaj povrijeđen. Što to uopće znači? To me pomalo podsjeća na te demonstracije radikalnih islamista koje su na Charlie Hebdo, da su povrijedili našeg proroka. To je, ja mislim da je to jedna oružja koja se potpaljuje i da uvijek neko nešto vidi, neku ugrozu. Kršćanin ili vjeruje u to ili ona ne treba nekakvih osjećaja, pogotovo neuvrećenih, koji mora braniti i da se tu mora onda ići sa državnom instrumentarijom pravosuđa, to je čak i opasno opće slobode. Sloboda umjetnost mora negdje trpjeti i neke provokacije. Puno hvala na ovim analizama i na ovom osvrtu. Naša gošća bila je Anna Maria Grünfelder, austrijska teologinja i povjesničarka. Puno hvala.